i prekrasnu domovinu mijenja na bolje. A Hrvatska je promjenu na bolje zaslužila. Ono što je prva stvar, nešto su moji prethodnici o tome govorili, Dalija pogotovo, borba je protiv korupcije. Ali borbu protiv korupcije rješavamo 17.4. Odlaskom HDZ-a sa vlasti 90% problema Hrvatske sa korupcijom nestaće jednom zauvijek. Plaće od kojih mogu normalno i dostojanstveno živjeti, učiniti boljom za njene umirovljenike, da nakon 30 ili 40 godina rada kojeg su uložili u gradnju Republike Hrvatske mogu dostojno i dostojanstveno živjeti od svoje mirovine, učiniti boljom za svoje mlade, zato što su ljudi u Hrvatskoj, djeca Hrvatske zaslužila da imaju mjesto u vrtiću i da to mjesto bude besplatno. To možemo, hoćemo i moramo promijeniti. 17.4. u Hrvatsku dolazi promjena. Rijeke pravde dolaze. Danas kreću iz grada na četiri rijeke i Hrvatska će nakon 17.4. biti bolja. Živjeli!